Grad Pazin tradicionalno povodom Dana grada organizira i podupire brojne kulturne i sportske aktivnosti. Službeno obilježavanje Dana grada održat će se 2. lipnja u dvorani Istra Spomen doma svečanim obilježavanjem Dana grada Pazina s početkom u 11 sati. A ranije tog dana će delegacija grada Pazina položiti vijenac palima za slobodu kod središnjeg križa na gradskom groblju. Glavno događanje povodom Dana grada jest predstava teatra Naranča iz Pule. Radi se o predstavi naziva Moje istrijansko korona vjenčanje, koja se igra 2. lipnja u 20 sati i 30 minuta u velikoj dvorani Spomen doma. Ali nakon što su sve karte rezervirane, otvorio se i novi termin u petak 4. lipnja, također u 20 sati i 30 minuta. Ulaznice za predstavu se ne naplaćuju, ali je istu potrebno osobno podignuti uz predočenje osobne iskaznice u kafe baru Epulon u Pazinu. I Muzej grada Pazina organizira bogati program koji započinje otvaranjem izložbe dječjih i studentskih likovnih radova na temu Tiskarstvo u Pazinu od 1900. do danas. Otvorenje izložbe održat će se u dvorištu kaštela s početkom u 10 sati. Zajedničkim programom Muzeja grada Pazina i Etnografskog muzeja Istre, besplatna vodstva muzejima za Dan grada Pazina, besplatno vodstvo za sve zainteresirane održat će se u 2 termina, u 11 te u 14 sati. Također na Dan grada Pazina muzeji nude besplatan ulaz za sve posjetitelje, te sva muzejska izdanja prodaju se po promotivnoj cijeni od 50% popusta. Gradska knjižnica Pazin također 2. lipnja provodi već tradicionalnu akciju Vratimo knjigu bez zakasnine. Drugi programi koje provodit će se online i uživo na nekoliko lokacija u gradu. Povodom Dana grada neizostavan je i sportski program koji započinje u utorak 2. lipnja u 16 sati i to boćarskom utakmicom u organizaciji Boćarskog kluba Pazin. Za vikend, točnije 6. lipnja, malonogometni klub Ruhci s početkom u 12 sati u Ruhcima će održati bogati sportski program, biciklijadu, pješačenje, boćarski i malonogometni turnir. Istoga dana održat će se i cjelodnevno 49. prvenstvo športsko-ribolovnog društva Pazinčica na barama u Cerovlju. Iz grada Pazina pozivaju sve da poprate bogati program kojeg u cijelosti možete pronaći na stranicama grada Pazina.